Županijski vijećnici na sljedećoj će sjednici imati priliku iskazati svoje mišljenje o izvršenju proračuna županije u prvih 6 mjeseci, a svoje će izvješće podnijeti i župan. Pa bilo je vrlo izazovno jer nam je korona kriza dovela nas u jednu situaciju za koju se nismo mogli niti pripremiti. Međutim, evo, vidimo da i zdravstvo županije, gdje je županija osnivač svih zdravstvenih ustanova, naš krizni stožer, odnosno stožer civilne zaštite i svi ostali segmenti vatrogastva i tako dalje su funkcionirali odlično. Na sljedećoj sjednici trebale bi se i smanjiti naknade za koncesije na pomorskom dobru. Riječ je o mjeri pomoći gospodarstvu, a kako bi se održala likvidnost ovlaštenika koncesija. Tu smo predložili 50% smanjivanje koncesijske naknada za ovu godinu. Vjerujemo da će to podržati Ministarstvo mora, jer i oni sudjeluju dijelom u prihodima od koncesija i da je to primjerena pomoć gospodarstvu. Nastojat će se pomoći zakupcima poslovnih prostora, stoga će županija primijeniti isti model kao i grad Dubrovnik. Visina zakupnine za pojedine mjesece ovisi o broju gostiju koji su tada posjetili grad. A takva će pomoć kao i prethodne olakšice ostaviti traga na prihodovnu stranu županijskog proračuna. Pa županijski proračun je oštećen naravno korona krizom. Mi smo imali u prvom rebalansu, prvim izmjenama županijskog proračuna smanjivanje izvornih prihoda za nekih 25 otprilike milijuna kuna, što je veliki iznos budući da se ukupni izvorni prihodi iznose oko 70 milijuna kuna. Dobroslavić ističe kako sredstvima za sad raspolažu tako da županija funkcionira najbolje što može u zadanim uvjetima, a nada se kako do kraja godine više neće morati biti smanjivanja planiranih sredstava.